I pozdrav svima. Ovih dana je bila rasprava o tome kojeg coacha, life coacha, relationship coacha odabrati kad imaš problema u vezi, kad se osjećaš nevoljeno, odbačeno, kad se povlačiš, kad se inatiš, kad ne znaš kako riješiti problem. Tri su stavke da ćeš se zeznuti ako kreneš raditi sa coachem koji kao prvo je imao vrlo kratak i vrlo površan trening iz coachinga. Ne znam, meni je samo školovanje za coaching, metodologiju rada trajalo godinu dana, a da ne kažem ovo drugo vezano za međuljudske odnose, to je za odnose među parovima, to traje cijeli život. Znači, ako je netko imao mjesec, 2, 3 edukaciju vezano za coaching, teško da ćete moći razumjeti, podržati i popratiti, naročito u kriznim momentima. Druga stavka koja ne obećaje da će coaching s takvim coachem biti uspješna je ako ta osoba nije žestoko poradila na sebi. Znači, ako nije svoja sranja skužila, ako nije vidjela gdje je tanka, gdje pušta vodu, ako se ponaša isto kao što se ponašala i prije 10-15 godina. Kad razmislim, ja sam cijeli život u tom radu na sebi, a pogotovo zadnjih 19 godina, i kad se usporedim sebe sa onom Barbarom od prije 10-15 godina, ne znam šta bi bilo da nisam poradila na sebi. Nesigurna, ništa mi se nije moglo reći, čim bi čula nešto što mi se ne sviđa, odmah bi napadala. Nisam baš bila najpoželjnija osoba za nekakvu dugoročnu vezu. Znači, bitno je i da ta osoba radi na sebi i nema veze, može biti razvedena 10 puta, ako je osoba naučila nešto iz toga, ako konstantno radi na sebi. Znači, ja i dan danas odlazim na coaching razgovore i vjerojatno ću to raditi do kraja života, jer je to meni nešto što mi je kao otići na kavu, puno mi pomaže da ja budem kvalitetnija osoba i da bolje radim svoj posao. Znači, znakovi da coaching neće baš biti uspješan je da je edukacija bila kratka, plitka, da osoba nije poradila na sebi i da joj nije po defaultu da radi i dalje na sebi. Ajde bok.